Hvala Isus i Marija. Dobro večer. Ne sjećam se kad sam propovijedao na ovako lijepom mjestu, baš sa ovim pogledom i sumrak. I cijelo vrijeme tokom svete mise, evo baš psalam koji je Nikola čitao, mi se vrtilo tog brdima, oči svoje podižem, odakle će mi doći spasenje. Tako da jednog dana kad se ovdje završi ova crkva, onda bit će predivna crkva, ali neće imati ovakav pogled. Treba znat, cijenit svaki dio svog života. Čak Sveto pismo nas opominje, kaže u knjizi proroka Zaharije, ne preziri vremena skromnih početaka. I sad kako sam pripremao svjedočanstvo i svoje osobno, ali svjedočanstvo molitvene zajednice na novorođeni i duhovnog buđenja na župi Botinec, mogu reći da ste vi počašćeni, da ste na tim počecima koji možda se sad čine i skromni, ali evo vjerujem, posebno ću na kraju ovog svjedočanstva podijeliti s vama jedno otkrivenje i vjerujem proročku riječ koju mi je Gospodin dao za vas, baš i za ovu župu. A bio bi red da se prvo predstavim, jel tako? Evo, brat Petar kojem se zahvaljujem mojim putem i njegovoj zajednici kao i ocu Branku na pozivu je rekao da sam trenutno nacionalni koordinator za mlade u katoličkoj karizmatskoj obnovi u Duhu Svetom. To je jako duga titula, morao sam je učiti na pamet. Dugo godina sam bio i voditelj zajednice na novorođeni, zapravo tih nekih njenih početaka. Pa evo, volio bih s vama podijeliti najprije osobno svjedočanstvo, a onda svjedočanstvo župe Botinec i obraćenja jednog Božjeg zahvata koji se tamo dogodio, koji je Gospodin učinio na toj župi, kako bi vam dao neki poticaj. Vjerujem da iz tog iskustva i vi možete uzeti neke i poticaje koje vam Gospodin stavlja na srce da se ovdje dogodi nešto slično. Ja, Bog nikad ne radi kopije, ali poziva da svjedočimo. Ja sam rođen u obitelji koja je tako živjela, ajmo reći, tradicionalnu vjeru. Očeva strana je bila više i pobožna i molili su, majčina baš i nije. Pa su nekako oni dali nama djeci na izbor. Molilo se nedjeljom prije ručka, išlo se na misu ako ti se da ići, tako nije bilo neke obaveze. I tako sam ja provodio svoje djetinjstvo, a svako ljeto smo išli na otok Vis. Pošto je moja majka rodom s otoka Visa, zapravo se rodila ovdje u Splitu. Svako ljeto smo tamo bili po dva mjeseca nekad. I sjećam se da se moje prvo iskustvo susreta sa živim Bogom dogodilo baš tamo, kad sam imao 10 godina. A evo, naprijed se ispričavam moje ekipi i zajednice na novorođeni koja me prati, jer su oni možda će ovo čut po 50. put, pošto idu često sa mnom na evangelizacije po župama, nek oni uđu u zagovornu molitvu i nek me ne dekoncentriraju sa svojim smijehom. Šalim se. Ima nekih događaja koje sam toliko puta prepričavao da sam već dosadan sam sebi, ali kažem, red je da se predstavim. I obećao sam Gospodinu da ću svjedočiti onom što je on činio. Kažem, to je bilo u mojoj 10. godini na otoku Visu i pala je kiša nakon mjesec dana. To je bilo jako sušno ljeto i mjesec dana nije bilo kiše, onda je pala kiša. Vi svi koji ste vozači znate da je tada po ljeti kad iznena da padne kiša, nakon dugo vremena da je cesta masna, gotovo kao da je led, da je poledica. Tako je bilo i tu večer. Moja sestrična je tada imala koncert na Visu, baš ona je danas poznata operna pjevačica u Belgiji, tada je bila na svojim počecima i tata i starija sestra su išli na taj koncert. Ja, pošto sam bio manji, nisam i sjećam se da me u noći, ne znam točno koliko je bilo, išao sam spavati oko 9-10, u noći me nešto probudilo. I taj dan pamtim, evo mogu se sjetiti svakog detalja sobe, svakog detalja tog dana. Osjetio sam prisutnost nekoga ili nečeg nadnaravnog u svojoj sobi. I iako, kao što sam rekao, nisam imao običaj molit, dobio sam snažan poticaj iznutra, baš ja, gotovo neodoljiv, da počnem molit. Oče naš, zdravo Mario i slava Otcu. I kako sam sve više i više molio, to sam sve snažnije osjećao grč i potrebu da molim još više. I teško mi je procijeniti jel to trajalo pola sata, sat vremena. Znam da sam dugo vremena molio u grču i onda odjednom sam osjetio mir i sigurnost da mogu stati s molitvom. Pokrio sam se nazad i
Nije prošlo možda minuta, dvije, mama ušla u sobu i rekla da je policija zvala, da su tata i sestra imali prometnu nesreću i doslovno da su probili zaštitnu ogradu i ovako su visili iznad provalije. To vam je slično kao i ovdje ova brda, možda malo niža, ali ceste idu uz provaliju. Oni su probili zaštitnu ogradu, visili su i policajac je tad baš iskoristio riječ čudo. On je rekao čudo je da nisu se otkotrljali dole jer bi sigurno poginuli. U tom trenu sam ja shvatio da Bog postoji, da je stvaran. A možda ono što je još važnije i što me pratilo kasnije i kroz odrastanja i do današnjeg dana, možda važnija činjenica je što sam spoznao da je Bog dobar i da je zainteresiran konkretno za moj život. Ja sam nekako i naslučivao da bi Bog mogao postajati, ali moja slika Boga tad bila starac koji sjedi negdje visoko na oblaku, stvorio je svijet i pustio nas da se mi tu krvamo ili borimo sa svojim nevoljama. Međutim, od te večeri ja znam da je Bog dobar i da je Bog zainteresiran konkretno za moj život. Naravno, sa svojih 10 godina nisam znao ispričati to iskustvo. Tako da nisam nikome o tome govorio. Nisam znao kako bi rekao. Ali sam znao da Bog postoji i da je dobar. Kako je išlo odrastanje, naravno, postane ti važno da se uklopiš u društvo. A društvo je bilo svakako i tako sam malo po malo do krizme sve rijeđe išao u crkvu, a nakon krizme i nikako. Jedino možda na Božić Uskrs sa obitelji. I mislim da je to jedan veliki problem, evo to govorim sad iz pozicije koordinatora za mlade, što vršimo sakramentalizaciju u našim župama. Znači svi obavljaju sakramente bez evangelizacije. Tako se i moj vjeronauk za krizmu izgledao. Niz nekih kateheza koje su često bila jako monotone i dosadne i nisu nudile ono što je najvažnije, susret sa živim Bogom. Sakramentalizacija bez evangelizacije. Čak i evo i nauk naše vjere, katekizam Katoličke crkve, našao sam točku, opominje da to nije dobar smjer, iako je prisutan u većini naših župa, nažalost. Kaže ovako, sveta liturgija i sakramenti ne iscrpljuju svekoliku djelatnost crkve. Njoj mora prethoditi evangelizacija. Znači, nauk naše vjere kaže da sakramentalizaciji mora, nužno, ne može, to je imperativ, mora prethoditi evangelizacija, vjera i obraćenje. Istom tada može ona donositi plodove u životu vjernika. Znači, samo ako se uzme ovaj smjer, će ti sakramenti donijeti plodove u životu vjernika. A to je nov život po duhu, zalaganje u poslanju crkve i služenje njezinu jedinstvu. I kad vidimo kako se to nažalost događa na većini župa u našoj domovini, vidimo da je to krivi smjer. Da čak je to smjer koji je kontra nauka naše crkve. I takvi su bili i plodovi. Od cijele moje generacije, iza krizme, niko nije nastavio aktivno živjeti vjernički život. Naravno, kad krenete putem svjetovnosti, putem poroka, ne možete se više sami zaustaviti. To je kao ono, znate, začarani krug, jedno vuče drugo. Tako je najprije došlo eksperimenti sa alkoholom, pa onda sa lakim drogama, pa izlasci, pa prve veze. A zapravo, cijelo to vrijeme ja sam shvaćao da me to ne usrećuje. Ja sam mislio, ok, sad otkrili smo neko novo mjesto za izać, pa popit ćemo više, pa dodat ćemo tu i neku i marihuanu i kašiš i ne znam šta, ali uvijek onaj isti osjećaj ispraznosti ujutro. Isti, identičan. Mojim roditeljima nije to smetalo previše, doduše nisu znali, naravno nisam se s tim hvalio, ali oni su sve gledali po ocjenama, oni vidjeli su ocjene su ok, i dalje sam bio i odlikaš i išao sam prema studiju koji sam htio, tako da njima to bilo ok, kažu neka buntovna faza koju čovjek mora proći. I tako je to trajalo sve do 2009. godine. U mojoj 18. godini, sjećam se, to je bilo negdje pred Božić, kraj polugodišta, sam doživio drugo mistično iskustvo. Isto se dogodilo u noći, kao i ono sa 10 godina.
I to je bilo, ajmo reći, sa 10 godina sam otkrio i upoznao Boga i shvatio da je Bog osoba. A sa 18 godina sam shvatio da postoji zlo i da je zlo isto osoba, Sotona. Imao sam isto tako snažno, upečatljivo iskustvo kojeg se sjećam živo, kao da se dogodilo prije koji trenutak i vjerojatno ću ga pamtiti do kraja svog života. A to je bilo iskustvo u kojem sam vidio kako živim i di me to vodi. I vidio sam zlo, odnosno zloga kao osobu koji stoji kao na jednom oltaru ovakvom. I ja sam tada, znate, to ono što se ovi koji istražuju mistiku u huanologiji, ovdje to dobro znaju, jer karmeličani, nazivaju uliveno znanje. Ja sam tad znao, iako nisam o tome razmišljao, teologija me nije zanimala, duhovnost još manje, ja sam znao da se radi o oltaru moje duše, znao sam da je to Sotona, da je to zli, i vidio sam da odvlači moju dušu u propast. Iako bi ja, da ste me već taj dan ujutro pitali da li sam dobar čovjek, rekao bi pa da, dobar čovjek sam, nikog nisam ubio, tako eto, živim koji svi ostali. Međutim, ja sam živio u smrtnom grijehu. Imao sam duboku svijest da u tom trenutku umrem, da ne bi bio spašen. I tada sam iz srca zavapio Bogu i pojavilo se jedno svjetlo. Ja sam znao da dolazi ljubav, da dolazi Bog. I moja majka isto tad, ni dan danas mi ne zna objasniti zašto, ušla je u sobu, iako je već bila noć, duboka noć, i donijela mi jednu krunicu iz Međugorja. Kao jedan znak, kao potvrda da je Bog čuo tu moju molitvu. I tada počinje moja potraga za Bogom. Vjerujte mi, ja sam svaki dan molio i svaki dan sam molio satima. I to sam isto činio u diskreciji, niko nije znao, čak ni moja obitelj. Imao sam i dalje jako dobru ekipu, društvu koje je bilo svjetovno, ja sam i dalje s njima izlazio. Ja moram reći da sam od 2009. do 2012. živio dvostruki život, ali doslovno dvostruki život. Bio sam jedna osoba s njima, izlasci, markiranje, cigarete, alkohol. A onda sam, pazite to, to je baš obrnuta situacija, jedno sam čekao, bježao sam da dođem kući, da se zatvorim u svoju sobu, da uzmem Bibliju i da na koljenima, evo, znalo se dogodi da u jednoj noći pročitam cijeli Novi Zavjet. Od početka Evanđelja po Mateju do zadnje knjige Otkrivenja. I uvijek sam molio dok Bog ne bi došao. Ja bi ostao moliti dok god ne bi osjetio da je Bog došao, da se mir spustio na mene. To je najčešće bilo negdje oko 4-5 ujutru. Nemojte misliti da i dalje to mogu, evo, danas, kad sam probao moliti krunicu na večer, sam zaspao na drugoj desetici. To je jednostavno, Bog je očito me tad naučio da božanske snage moraju biti izmoljene. Sveta Hildegarda iz Bingena, naučiteljica crkve, je napisala nakon jednog viđenja koje je Gospodin dao, da božanske snage moraju biti izmoljene. I Bog nam neće dati ono za što molimo, ako se za to ne izborimo. Zato jer ne bi znali to zadržati, zato jer ne bi znali to sačuvati. Ne moramo biti Einstein da zaključimo da je to dobar put. Evo, pogledajte samo roditelje koji su vrlo rano omogućili djeci sve. Od novaca, automobila, kako su ta djeca završila, jer su oni znali to čuvati. Tako i Bog želi da se izborimo za blagoslove. Zato jer kroz tu borbu izgrađujemo svoj karakter, rastemo u krepostima i kasnije možemo zadržati te blagoslove. A Bog vidi puno dalje od nas. To je kao sa Abrahamom. Mislite da Abraham bio jako svet? Pa nije, nego ga je Bog učinio svetim. Abraham imao jednu običnu svjetovnu želju. Ko što svaki od vas ima jednu tako jako svjetovnu želju. On je želio dijete. U to vrijeme, ako roditelji nisu mogli dobiti dijete, se to smatralo teškim prokletstvom i Božjom kaznom. A on je bio bogat čovjek, pravedan čovjek, imao je lijepu mladu ženu. Vidimo da su se svi krvali kasnije za Saru od Faraona, Abimeleka i raznih ostalih likova. I on je želio dijete. I Boga nije namamio s tim što mu je rekao, bit ćeš jako svet, od tebe ću učiniti izabrani narod. Nego je rekao, dobit ćeš dijete, imat ćeš brojno potomstvo.
i tako ga je doveo u Izrael. I znate za koliko godina on dobio dijete? Za 25 godina. Bog je bio vjeran, ali u tih 25 godina on njega izgradio. Zašto? Zato je Bog vidio puno dalje. Tako je Bog i u mom životu vidio puno dalje. Abraham je želio sina, a Bog ga je učinio praocem naroda. Praocem izabranog naroda Izraela iz kojeg se rodio njegov sin Isus, koji je osnovao crkvu koja je sad obuhvatila cijeli svijet. Bog je to sve vidio. Abraham je imao svoju želju. Tako i svi mi. Najčešće će nas Bog privući k sebi nekom našom jednostavnom svjetovnom željom. I ako to ne dobijemo odmah, onda budite sigurni da vas je Bog uveo u proces odgajanja. Zato je s vama ima puno veći plan. A na kraju ću vam dati i to za što molite. I tako je trajao moj dvostruki život od 2009. do 2012. I naravno, to je jako teško i naporno. Međuvremenu sam ja upisao i fakultet i tu upoznao još jako dobro društvo, također svjetovno, s kojim sam nastavio taj svjetovni način života. I u jednom trenu sam osjetio da Bog od mene traži da se opredijelim konačno. Pustio me 3 godine da bude malo svijet, malo on, malo svijet, malo on. I u meni počinje jedna velika borba. Ja sam bio svjestan, znao sam, da moje potpuno opredjeljenje za Boga će biti kroz sakrament ispovijedi. Nisam se ispovijedao godinama i znao sam da će taj potpuni povratak Bogu, ono što Bog traži od mene, je sakrament svete ispovijedi. Danas sam baš zahvalan Bogu što me vodio na taj način, jer ja mogu reći da me Bog pozvao u crkvu. Danas tako često čujem, pogotovo od mladih ljudi, Bog da, ali crkva ne. Ja sam imao iskustvo susreta sa živim Bogom, svakodnevno sam ga susretao u molitvi i znam koliko me snažno on privlačio u crkvu. Baš kroz sakrament ispovijedi. Naravno, đavo se bunio, čak sam ja tad osjetio da je to đavo na djelu, jer kad bi odlučio doći na ispovijed, došao bi pred ispovjedaonicu, gledao ljude kako ulaze i izlaze. Jednostavno nisam mogao, počela bi me boliti glava, povraćalo mi se, tjeskoba teška. Izađem van iz crkve, u kafić sa ekipom, gledat utakmicu, sve prođu. Ja sam vidio da to ne može biti slučajno, to nema veze sa nečim fizičkim, da je to čista duhovna stvarnost. I tu počinje moja borba, koja je završila jedan dan, zahvaljujući svetom Padre Piju. Slučajno sam saznao da će Don Damir Stojić voditi neku trodnevnicu za studente na Dubravi povodom jednog važnog događaja za samostan u Dubravi. Naime, kapucini su dobili na dar od talijanskih kapucina krpe s kojim je sveti Padre Pio brisao stigme. I znate da je on bio stigmatik koji je 50 godina imao Isusove rane, krvario, imao je krpe s kojima je brisao tu krv i to je danas u Zagrebu. I povodom toga je bila duhovna obnova za studente i Don Damir je u propovjedi opleo po ispovjedi, naravno. Ko naručena propovjed. Kaže, možete vi pričati i ovo i ono, ali bez da krv Krista u ispovjedi pokrije vaš grijeh, vi ste i dalje u ropstvu Sotone, vi ste na neprijateljevom terenu. Onako, baš izgađa me, lijeva, desna, lijeva, knockdown. I sjećam se na kraju, iza svete mise, bilo čašćenje relikvija. Ja sam došao do... To je bilo u jednoj slici kao pod staklom, naslonio glavu i zavapio iz srca, baš Padre Pio, ti si cijeli život ispovijedao, molim te sredi mi dobru ispovijed. Nisam znao da će on to učiniti tako brzo i na tako šaljiv način. Inače, kogod se utjecao Padre Pio zna da on ima smisla za humor. I došao sam kući i mama me poslala da susjedima odnesem neke naravče limune koje su stigle s Visa. A susjed je bio tad u visokoj politici, bio je vezan uz one malverzacije oko autocesta koje su vam poznate ovim starima, a mlađima nisu možda, bojanje tunela i tako svašta nešto. Iako on nije bio tu direktno kriv, ali bio je u toj kliki. I sjećam se, ja dolazim k njemu, njega nema kući, njegova žena je doma. Ja to donesem, mi nešto pričamo i u tom trenu ja na izlazu, a on ulazi.
I bio je pijan. I bio je dobro pijan. Baš vidilo se da se njiše onako, sa nekog sastanka. I kaže, aj sjedaj tu. Ja, dobro, neugodno mi je, znam, obiteljski prijatelj i to, sjedne na za stol. I počne on mene ribat, počeo pljuvat po meni, ono, baš iz ribome, koni. Ali meni to nije smetalo, zato li je on izgovarao sve ono što sam htio ispovjediti. I sad njegovoj ženi neugodno ispričavam i se zove moju mamu, ja kažem, ne, ovo je jako važan razgovor. Onda ona gledala, ja sam ja možda popio. I na kraju mi smo dosta dugo tu ostali i on kao da mi otvorio oči. I rekao, pokazao mi je da on sad živi dvostruki život i da sam ja na dobrom putu, da idem u tom smjeru. I sjećam se ko danas. U jednom trenu se on rastrijeznio. Ja sam vidio da gleda kroz prozor, pogled mu je bio potpuno bistar i okrenuo se prema meni i kaže, mali, jel ti znaš zašto ja tebi sve ovo govorim? Ja sam rekao, ne znam zašto. Kaže, zato li za mene sad kasno, ali za tebe nije. Kaže, bježi dok možeš. I kako on rekao, bježi dok možeš, ja sam osjetio fizički kao da su se trnci spustili tu od vrha glave do pete. Znao sam da mi je Bog progovorio kroz njega. Padre Pio inače radi takve egzibicije. I ja sam došao kući, već je bilo kasno, našao sam na internetu najdetaljniji ispit savjesti, onaj od ignacijskih duhovnih vježbi Inigo, i ispisao ovakva četiri A4 papira, sitno s jedne i s druge strane. I ujutro otišao u katedralu na ispovjed. Palo me na pamet, u katedrali će biti ispovjed sigurno. I bila je, ispovjedao je pater Jorge Ramos, kažu, jedan od najboljih ispovjednika za mlade, a tad nisam to znao, to isto Božja providnost me dovela baš k njemu. I sad ja vidim ta četiri papira i muka mi je. Bake ulaze, izlaze 2-3 minute, ja gledam to, oču neću i na kraju uđem ja unutra. I kako sam počeo govoriti sve teže i teže grijehe, to mi on iskazivao sve više i više ljubavi. Kaže, Isus je dugo čekao da dođeš, lijepo je što postojiš. Ja sam mislio, iz kojeg je ovaj svemira paralelno došao. I na kraju, kad je izrekao formulu odrješenja, fizički sam osjetio kao da je kamen pao s mog srca. Baš fizički. I ono što mi je posebno fascinantno bilo, neke stvari koje sam mislio da su dio mog karaktera, neka ono i zabrinutost, i tjeskoba, i ciničnost, jednostavno su nestale. Ja sam vidio da ih više nema. Vraćao sam se kući tramvajem, sve mi je bilo lijepo, svi ljudi su mi bili lijepi, ona prljava Sava mi je bila tako predivna i baš taj ispovjed me zapravo izliječila. I tada sam otišao prvi put na svetu pričesta, bila je pepelnica, znači još prvi dan korizme, na svetu priče da sam bio spreman primiti živog Isusa. I od tog dana do danas, osim u ovoj nesretnoj koroni kad sam bio u izolacijama, sam svaki dan na svetoj misiji. Ne zato što moram, to je bilo, kažem, 2012. godine, ne zato što moram, nego zato jer sam ja tad shvatio kako smo mi glupi, kako sam ja bio glup. Živi Isus dolazi svaki dan na oltar. Živi Bog. Svi kažu, postoji izreka, kao da je vidio Boga. Bog je svima pojam. I ateistima je puna usta Boga. I on tu dolazi i ja sam to osjetio. Šta može biti važnije od toga da ga ja svaki dan susretim? Jedan prijatelj, svećenik, mi je pričao baš kad je bio na doktoratu u Rimu. Radio je, tema doktorata je bila međureligijski dijalog. I kaže da je imao jednog jako dobrog prijatelja muslimana koji je bio tad kod njega gost. I bili su baš u Vatikanu i prošli su kraj neke kapele i on je pokleknuo kraj kapele, onako brzinski više dok su išli na ručak. I sad ga je pitao taj prijatelj musliman kao, pa zašto si to napravio, šta ti to znači? I kaže on, mi katolici vjerujemo da je Isus Krist, živi Bog, prisutan ovdje u svetohraništu, krvlju, tijelom, dušom i božanstvom. I on je njemu rekao, tad rečenicu od koje se ovaj posramio. Kaže, znaš šta, kad bi postalo samo jedno mjesto na svijetu
gdje je Allah prisutan na taj način, ja bi tu svaki dan visio. A kaže da mu on to rekao s takvim uvjerenjem, kao, znači ako vi vjerujete da je to to, ja bi svaki dan visio u toj kapeli. Kaže da ga je tu posramio, da je shvatio koliko mi zapravo rutinski doživljavamo to predivno, nevjerojatno čudo. I tog se moramo čuvati. Knjiga Izreka nam kaže poznatost uzrokuje prezir. Moramo stalno ponovno buditi to oduševljenje u nama za to čudo koje se ovdje događa. Bog je dao preko 30 od službene crkve priznatih eukaristijskih čuda baš da bi razbudio tu našu vjeru. Zadnji put se to dogodilo službeno priznato 1998. godine, čini mi se, u Buenos Airesu. Znate ko je tad bio nadbiskup Buenos Airesa, pretpostavljate? Papa Franjo sada. On je po struci kemičar inače, jer su Isusovci tad morali završiti još jedan fakultet. I on je bio skeptičan. Jedan svećenik iz predgrađa Buenos Airesa je našao na podu tu hostiju. Znači, neko je uzeo svetu pričest, ali vjerojatno je živio u grijehu. I onda pred rodbinom je htio da se vidi da ide na pričest, a kad je došao na mjesto je spustio dole hostiju. I to se znalo događati na toj župi. Ovo je našao tu hostiju i stavio ovako u sveto hranište sa strane, jer postoji kanonski postupak kako se treba postupiti. I ujutro, kad je otvorio sveto hranište, tu je bio krvavi komad mesa. Doslovno, krvavi komad mesa. Počelo je čašćenje. Papa Franjo, tad kao Jorge Bergoglio, je bio jako skeptičan i poslao je u New York na ispitivanje. Nije se potpisao kao svećenik i rekao je da traži analizu mesa. Inače, Argentina stalno šalje u Ameriku analizu mesa, ali je najveći izvoznik govedine. Tako da on se pobrinuo da nema nikakve insinuacije šta bi to bilo. A poslao je na najbolje sveučilište i forenzičar je bio ateist. Robert Zugibe, imate članak o tom na Bitno.netu i knjiga Dokazi nadnaravno, da objašnjava sve. Ono što je mene šokiralo tada, znate što je pokazao taj nalaz? Kaže, to je stjenka srčanog mišića, miokard, muškarca, AB krvne grupe, semitske rase, 30 godina, i uzorku koji je bio star tad nekoliko godina, ali se dogodilo 98. a poslano je 2003. na analizu, su još prisutna bijela krvna zrnca, koja u uzorku mogu ostati do 72 sata, što znači da je uzorak živ. To je živo. I kad su kasnije usporedili euharistijska čuda diljem svijeta, kao i krv sa torinskog platna, identični nalaz. AB krvna grupa, muškarac, semitske rase, 30 godina. Zašto Bog to čini? Da ti posvijesti, čovječe, ja dolazim tu svaki dan. Kad sam ja to shvatio, ja sam počeo donositi svoje nakane. I znate šta? Moja cijela obitelj se obratila, ali doslovno. Tad niko nije živio u vjeri. Ja kad gledam sad, otkad prikazujem njih na oltaru, sa vjerom i sa pouzdanjem, svi do jednog su se obratili. Moje sve tri sestre su u zajednici. Njihovi muževi koji nisu bili u vjeri. Jedan se krstio, drugi se obratio i dvojica su članovi molitvene zajednice. Tata i mama su napravili životnu ispovijed. Svi su napravili 9 petaka, posvetili se srcu Isusovu. Zato je li Isus na križu nama izborio sve blagoslove. I kad vi dođete svaki dan na svetoj misiji i donesete te svoje nakane. Mi smo često i prljavi, i sebični, i nepripremljeni. Ali kad Otac Nebeski vidi da je vaša nakana uronjena u krv njegovog sina, on će se smilovati. To je naša prednost kao katolici, a tako malo ju koristimo. I Bog mi je dao jednu sliku, koja evo vjerujem da je i za sve vas, kao i za nas, bila jako poticajna, dok sam razmatrao Evanđelje. Zašto tako malo dobrih plodova od ljudi koji su svaki dan na svetoj misiji? Razmatrao sam tad uskrisenje Jairove kćeri i zapravo tu vidio koliko puno vjernika pristupa Isusu sa zatvorenim srcem.
Ajmo ući malo razmatranje te slike. Jair dolazi po Isusa i kaže mu, kćerkica mi je na umoru. Isus ide za njim i probijaju se kroz mnoštvo ljudi. Stotine, možda i tisuću. Apostoli su tu u funkciji bodyguarda, doslovno. Znači, oni stoje uz Isusa da ga ovi ne bi zgnječili, kaže evanđelje. I u tom trenutku se tu uspije probiti jedna žena i samo dotakne skut Isusove haljine. I Isus zastane i kaže, kome se dotače? Petar, koji je uvijek bio brzoplet, uvijek je prvi govorio, kaže, pa šta, ko te se dotače, pogledaj, da nema nas, zdrobili biti. Kaže, ne, ne, neko me se dotakao s vjerom. I po čemu je to Isus zaključio? Kaže, znam, jer je sila izašla iz mene. Stotine ljudi su bili i tiskali se oko njega. Niko od njih nije ozdravio. A ona koja je došla sa vjerom srca, a po zakonu ga čak nije ni smjela dotaknuti, je svojom vjerom proizvela to da je sila iz Isusa izašla i ozdravila. I on se okrene i nije rekao, ja sam te ozdravio. Nego kaže, vjera te tvoja ozdravila. Zašto? Jer da je do njega, on bi ih sve ozdravio. Koliko mi imamo priliku ne dotaknuti ga kao oni, nego živog Isusa, tog isto koji je hodao, svaki dan jest, doslovno. On ulazi u naše srce, u naše tijelo. A kakvi su učinci? Često jako slabi. I zato potičem vas večeras, razbudite svoju vjeru ponovo. I vjerujte mi. Ja vam ne govorim neku naučenu teologiju. Ja sam to vidio svojim očima. U svojoj obitelji, u svojem životu. Gledat ćete čudesa Božja. To je za vas osobno. A sad bih htio preći na drugi dio. A to je, ajmo reći, Isus je stvarno, ali stvarno 100% vjeran evanđelju. On kaže, ko je vjeran u malom, povjerit ćemo se veliko. Kad sam osobno doživio i eto, kroz tu muku se izborio za i sakramente i za obraćenje obitelji, počinje zapravo moje služenje Bogu. Nakon svih tih iskustava, moj fakultet mi je postao dosadan. Možete zamisliti, imate iskustvo Boga, iskustvo sotone, iskustvo sakramenata, upoznavanje svoje vjere, raj, pakao i čistilište, onda dobite skripticu u kojoj piše biljka se sastoji od korijena i stabljike. To je jednostavno, ja nisam mogao, a tad nisam imao duhovno vodstvo i bio sam ovako u tom novoobraćeničkom žaru i odustao sam od fakulteta. To je bila naravno kriva odluka. Ja sam morao nešto raditi i radio sam kao konobar, bio sam još dalje od Boga. I sjećam se, jedan posao smo pogodili u Voloderu, na nekoj seoskoj veselici, Voloderske jeseni. I tu sam baš proživio unutarnje mučeništvo od bogopsovke i svih onih ružnih riječi. Ja sam radio na šanku i zapravo je ta ekipa, ono što zovu stalni postav, znate, u muzejima, tako postoji na šankovima stalni postav koji se tu zalijepio, oni su non stop, ja sam samo to slušao, oni su pili i psovali, pili i psovali. I kad je završio taj festival, mi smo raspremali šatore, gledao sam oko sebe ljude promašenog života. Jedan je proklinjao svoju majku, drugi ženu koju ga je ostavila, treći je baš direktno proklinjao Boga. I ja sam se povukao negdje sa strane, opet izvukao sličicu svetog Padre Pija, poljubio je i rekao, Padre Pio, u nevolji sam, pomaži, opet je trebao. I stvarno je opet bio brz. Zvao me jedan moj prijatelj, Renato Smirnjak, kojeg sam upoznao to ljeto i koji mi je savjetovao, s obzirom na sva iskustva koja sam doživio, da bi trebao imati duhovnika koji će me usmjeriti. I tad me zove. A mi smo u 7. mjesecu razgovarali, ovo je 9. mjesec. I on me zove i kaže, sjećaš se onog našeg razgovora? Niko sjeća, kako ne. Kaže, ajde odi ti tom svećeniku, to ti je župa Botinec, on je jako dobar za rad s mladima, on bi ti bio odličan duhovnik. I bio je ponedjeljak, on kaže, u četvrtak ima klanjanje, ja sam te najavio. Ja dolazim prvi put tada u Botinec. Naša crkva, inače, mi isto nemamo crkvu, sklepali smo dvije kuće, su spojene i u podrumu imamo svete mise. Tako da, ono, baš
podsjeća na ovu crkvu iz katakombi. Sjećam se, ulazim unutra, vidim ulica Pere Kvržice, gledam, je li ovo uopće katolička crkva, podrum neki, i tu je bio velečasni Ivica, vodio je klanjanje. I pazite ovo, on je običavao na kraju klanjanja otvoriti neku kratku pričicu, znači Bruna Ferrera, to je bilo za kraj klanjanja, neka kratka priča. I taj put on otvori priču koja je glasila ovako. Bio je jedan mladić na kolodvoru, bio okružen sa ljudima koji su promašili svoj život. Ali on imao svetu sliku u novčaniku, ljubio je i znao je da će Bog nešto učiniti. Naravno da su meni noge odsekle, to je identična situacija od ponedjeljka. To sam rekao velečasnom Ivici. I on mi je tad rekao da je to sigurno Božji znak. Rekao mi da je jako glupa odluka bila otići s faksa i rekao da se vratim na faks. Samo što sam tad morao platiti cijelu godinu. On je rekao, neka ja ću platiti tu godinu, a ti ćeš to odraditi, jer mi treba sve matice prepisati u laptop. Kršteni, vjenčani, sve, tako da ti ćeš to sigurno odraditi. I tu smo se mi pogodili za to. I kako sam ja radio kod njega u župnom uredu, znao bi se povremeno spustiti u tu molitvenu zajednicu koja je bila zajednica 10 baka na novo rođeni. Ja sam si mislio, jeste na novo rođeni. I one bi se tu skupljale i sad kako sam ja već tad baš duboko ušao u vjeru i proučavao sam Bibliju, imao sam već i neka znanja, one bi uživale kad ja dođem, jer bi ja onda imao neko razmatranje ako voditelja ne bi bilo. I tada je voditelj morao otići i one su se dogovorile sa župnikom meni iza leđa da ja postajem novi voditelj. A to je sve što ja nisam htio. Jer ja zbog tog što sam se predao Bogu sam izgubio svoje društvo, jednostavno više nisam mogao izlaziti s njima na taj svjetovni način. Želio sam naći djevojku, naravno među tih 10 gospođa, to nije opcija. I sad ja gledam, pa, razmišljam šta, kako da kažem duhovniku da ću to odbit i ne mogu naći opravdanje, nema nijednog sveca ko odbio duhovnika. Uvijek su bili poslušni duhovnicima. Ja rekao, evo Bože, samo tebi za ljubav ću ovo napraviti, vidim da je poslušnost blagoslov, prihvatit ću, bit ću voditelj na novorođenih. I pazite koliko Bog nagrađuje poslušnost. Evo sad, ekipa ovdje zna da ne lažem, da je stvarno tako bilo. Rekao sam, zajednica 10 baka. Ja prihvaćam biti voditelj i već prvi susret na kojem sam se pojavio kao voditelj, dolazi moja sadašnja žena, Danijela, naravno ja to nisam znao, i još dvije djevojke, od kojih je jedna sestra od Miše, koja je sad voditelj zajednici. A ja rekao, Bože, evo, ja hoću prijatelje, hoću ženu, ali tu moram voditi bake. Na kraju sam se ja s tim bakama tako povezao da se dogodi jedan paradoks. Ja sam njima počeo govoriti ti, a oni meni vi. Te bake su ostale do dan danas. I jako su važan dio zajednice, one mole sad za ovo, evo šta mi imamo, oni su naša, baš ko naš zatvoreni red, ja ih tako sam ih uvijek doživljavao. I počinje naša borba za duhovno osvajanje župe. E sad, ovo mi je jako važno za vas. I kad sam pričao sa Petrom, dolazim na taj dio koji je baš jako konkretan. I volio bih stvarno da otvorite svoja srca. Sad ja želim vam prenijeti nešto što smo mi doživjeli kroz tu vlastitu borbu, kroz iskustvo. Sam Papa Pavao VI kaže da će moderni vjernik slušati svjedoka, ne učitelja, a učitelja samo ako je ustoji svjedok. Tako da ću vam ja prenijeti baš ono što je Bog radio kod nas i vjerujem da ima puno toga što i vi možete upotrijebiti kod vas. U Botinec je bila baš jako teška župa. Duhovno, znači župnik je bio jako otvoren, imao je puno ideja, međutim mlade nije mogao privući nikako. Čak bi se dogodio neki bljesak, on bi organizirao gledanje filma, stolni tenis i oni bi dolazili 2 tjedna i potom se izgubili. Baš on je to nazvao sindrom kamenitog tla. Bilo je jako puno droge. Po broju stanovnika, znači kad bi gledali broj narkomana na broj stanovnika, to je bio kvart najgori što se tiče droge u cijelom Zagrebu. Komunizam je odradio svoje, tu je bilo jako puno baš ono, ajmo reći, tvrdih mrzitelja crkve i šlag na tortu,
svećenik koji je bio prethodnik našem velečasnom Ivici je završio u medijima zbog jednog skandala pedofilskog još, tako da ono, kad gledate, ne može gore. I zato je to idealno mjesto bilo da se Bog proslavi. Što je teže, to će biti veća Božja proslava, vjerujte mi. Sveti Pavao kaže, gdje je izobilovao grijeh, tu je izobilovalo milosrđe. Zato je li to prilika da Bog bude velik i da se vidi da je to Božje. I mi tu počinjemo raditi i ne ide nam, naravno. I stvarno smo se trudili. Ono, kažem vam, ideje, filmovi, sport, čips, Coca-Cola, gitara, ništa. I to je smiješno zapravo sad kad gledam kako crkva se često želi spustiti na razinu svijeta, a to je promašena taktika. Promašena taktika, definitivno, jer vi s tim nećete privući mlade. Ja sam obraćenik. I sve to, druženje, izlazci, sport, svijet nudi puno bolje. A šta svijet ne može ponuditi? Iskustvo susreta sa živim Bogom. Nije ovo loše, to treba se nadodat. Ali centar našeg djelovanja mora biti dovest čovjeka, pogotovo mladog čovjeka, jer mladi ljudi danas traže dokaz. I sutra će svjedočiti mladi iz zajednice, baš naše, pa ćete vidjeti njihovu verziju ove priče. Dovesti ih do susreta sa živim Bogom. To je ono što samo crkva može dati. I nekako, ko je danas govorio o posti, Petar je spomenuo, ovaj rod se izgoni samo postom i molitvom. To je točno ono što smo velečasni Ivica i ja, nakon niza promašaja u molitvi, otvaramo Sveto pismo i to kaže, ovaj rod se izgoni samo postom i molitvom. Molimo za potvrdu još jednom, a inače nismo bili od onih koji svako malo otvaraju Sveto pismo. Otvorimo za potvrdu i Joel. Proglasite post svečani. I sad, mi smo shvatili, ok, ljudskim načinom se ništa neće promijeniti. Ajmo se predat Bogu, dopustiti Bogu. I u Svetom pismu, i to i vama stavljam na srce, baš je o posebnoj zajednici, u Svetom pismu postoje dvije vrste posta. Jedna je uskrovitosti. To ono kad baš Isus savjetuje sakri se, nek niko ne zna, umi lice, učini ga uskrovitosti. A kad je neka velika opća nakana, onda se preporuča svečani post. On nije uskrovitosti. To je primjer Jona, Joel, znači izbor đakona u dijelima apostolskim, ta svi posti. I to se čak diže na razinu neke svečanosti. To smo mi napravili. Mi smo od ovih ljudi koji su vjerni u župi, koji su prokušani borci, koji su ostali kada je bilo najteže, napravili vojsku zagovornika. Svaki dan je pet ljudi strogo postilo o kruhu i vodi. Svaki dan pet ljudi na dvije nakane. Duhovna obnova župe i povratak mladih u župu, jer mladih nije bilo. I još smo njihova imena svečano čitali na misiji, dobili su i knjigu sa potpisom od župnika, baš da bi ih se motiviralo. Ušli su u WhatsApp grupe, neke im se javljalo, znam da su se slale poruke, sutra je tvoj dan. I svi su postili. Jedino se nedjeljom nije postilo. Godinu dana. Probajte zbrojiti koliko je to dana posta. Na isteku te godine, zajednica na novorođeni ima 40 mladih. E to je Božje djelovanje. Kaže Gospod Fatimi, ne postoji ni jedan problem. Politički, međunarodni, duhovni, obiteljski, koji se ne bi mogao riješiti uz pomoć posta i molitve. Ja sam to doživio na svojoj koži. Ti gledaš i ne možeš vjerovati. Ljudi dolaze od nikud. Ovaj svjedočio mu brat, pa njemu svjedočila sestra, pa on doveo kolegu. Ljudi se ispovijedaju, životne ispovijedi. Počinu dolaziti na misu svaki dan. Danas, kad gledamo, može, danas, kad gledam plodove, iz zajednice je u malo, u 8 godina djelovanja, 7 duhovnih zvanja, redovničkih, i 30 brakova. Mladi koji su se upoznali u zajednici, kroz kateheze o predbračnoj čistoći, počeli hodat, zaručili se, vjenčali i evo u 2 godine nam se rodilo i rodit će se 23 bebe. Sve ono što kažu u Hrvatskoj, fali zvanja, fale ti. Fali zvanja, mladi se ne žene, ne rađaju se djeca. Mi smo stvorili jednu kontrakulturu. Zašto? Nek se vidi. To Bog radi. Ne može se sakriti grad na gori.
I zato, evo, stavljam vam na srce, to mi je baš i dok sam se molio za vas i za cijeli ovaj nagovor, ovakva akcija posta, vjerujte mi, gledat ćete Božja čuda i sami ćete biti u šoku što Bog radi. Nije potrebno veliko znanje. Nije potrebno. Evo, možda najbolji primjer kojeg često volim istaknuti, a mene osobno dotaknuo jako, vodio sam jednu grupu u Francusku na hodočašće u Ars, arški župnik. Njegov biskup je za njega rekao da on toliko tupav, zato jedva je završio školu, i kaže on ne zna ništa osim molit krunicu. I ajmo ga poslati u Ars, jer je to bila tako teška župa, doslovno su znali pastiri ući sa ovcama u crkvu da popasu travu, jer je trava rasla između onih grobova u crkvi. Kaže, oni samo ih krštenje razlikuju od životinja. I kaže, ajmo Ivana poslati tamo, bar ništa ne može pokvariti, ne može gore. I taj čovjek je isto shvatio da on sam ne može to ništa učiniti. I počeo je postiti. Skuhao bi u nedjelju krumpir, i ostatak tjedna bi jeo samo taj krumpir. I svaku večer je dolazio pred živog Isusa. Već za njegova života je župa Ars postala svetište. Tisuće ljudi su dotaknuti, i to u vrijeme Francuske revolucije, racionalizma. Kraljevi, suci su dolazili, on im je bio njihov osobni ispovjednik. Jedan čovjek bez sposobnosti ljudski gledano, ali potpuno oslonjen na Boga. Đavo je bio toliko bijesan da mu se počeo pokazivati direktno, materializirao se pred njim, psovao ga, zvao ga je krumpirašu, ne mogu te gledat, i na kraju bio sam u njegovoj sobi, gdje mu je, Đavo mu je na kraju zapalio krevet, noću ga je tuko i vidi se, krevet je izgore, stvarno na jednoj strani, i kad je vidio da on ne odustaje, Đavo se povuku, tako da Ivan Vianney zadnje godine svog života prvo u jednom miru i stanju blaženstva, jer Đavo se povuku i rekao mu je, kad bi postala samo još dva svećenika kao što si ti, svi moji planovi s Francuskom bi pali u vodu. Jel shvaćate koliko može jedan čovjek, ljudski gledano i ne prepametan i sposoban, ali potpuno oslonjen na Boga? Kaže, svi moji planovi s Francuskom bi pali u vodu. Samo da su još dvojica kao što si ti. I tad ga je đavo napustio. Zato, evo, potiče nas. Naravno, bit će prijepora, bit će pobuna. Mi smo pokrenuli tad i akciju trajnog klanja. Ne znam je li ima tu baš i trajno klanjanje. Je li u vašoj župi ili? Kod vas 24 sata, ali nalijete. Bravo, bravo, odlično. Kod vas 24 sata. To je nama bilo, e sad, ovo je dvosjekli mač, šta sam rekao. Sad ću vam ispričati šta se nama dogodilo kad smo to pokrenuli. Mislim, kako je to nastalo? Ja sam često odlazio u Zagreb u Corpus Domini i vidio da su u kapelici samo na novo rođeni. I kažem župniku, kakvog smisla ima, oni svi moraju ići na trešnju, koja ima mi otvoriti presveto i nek bude trajno klanjanje. Župnik je pristoj na Svetog Josipa 2017. Mi smo pokrenuli cjelodnevno klanjanje i to je do dan danas tako. Međutim, evo, službenica Božja Elizabeta Kindelman kaže, da, odnosno Isus njoj govori u jednoj od lokucija unutarnjih govora, da kada je neko u župi pred presvetim i zagovara za tu župu, da je sotona slijep na području te župe. I kako je krenulo klanjanje, kako su se mladi oduševili, često je kor bio pun ljudi u molitvi, mi smo se našli pod napadom direktnim, konkretnim jedne sotonističke sekte koja je djelovala na toj župi. To se nije znalo, ali očito ih je to klanjanje isprovociralo, više nisu mogli raditi svoje obrede, i tad počinje baš ono, ja bih rekao, rad do istrebljenja. Oni su nas i fizički napali, razbili župni stan, provalili na kor. Sve oko crkve je bilo posuto sa urocima. Ja bi kad god bi navečer odlazio sa biblijske klanjanja, dva auta crna za mnom, u jednom taj period kraći koji je bio baš težak, iznimno težak, sam imao i policijsku pratnju. Doslovno krim inspektor se vozio za mnom kući,
morao sam biti s njim 0-24 na liniji i tako. To je bio jako težak period i zapravo meni je dan danas neobično koliko je to bilo direktno. Svi znamo da postoji taj duhovni boj i da se mi i oni znamo i oni mole svom Bogu, a mi molimo našem koji je jači i sve skupa. Ali ovo je bilo baš direktni sukob. Evo, Nikola koji je voditelj molitvene službe bio tadi i pokrenuo je neke molitvene akcije, izlaze iz kafića, oni stanu doslovno s autom ispred njega, izađu glavom u glavu, mi opet na policiju. Policijska postaja u Remetincu je imala doslovno slučaj, zajednica na novorođeni protiv nepoznate sekte. I sad, ono što sam, ja sam svaki dan odlazio sat i pol ujutro na klanjanje i molio sam Boga za strategiju, kako si sad, našao si se u potpuno novoj situaciji, jedan kolega me zvao, tad pitao kako si, rekao, život mi zna na kombinaciju filmova James Bond i Egzorcist. Ono. I tada mi je Gospodin dao, to bio sam baš u razmatranju, sliku broja 7. Ja molim, šta 7, šta 7, i dođe mi 7 dana jerihonsko bdijenje. I mi pokrenemo jerihonsko bdijenje, znate šta je to, jel tako? 7 dana, 0-24 klanjanje. I najteže je bilo uvjeriti policijskog inspektora da će to riješiti slučaj. On mene gleda i kaže, da, sad oni vas napadaju i vi želite dovesti mlade da u noćne sate budu tamo. To nema smisla, to je glupo. Sad ja njega uvjeravam da će to pomoći. Na kraju smo se pogodili da budu dva odrasla muškarca u noćnim satima na koru i da je se zaključala. Čak smo imali lozinku. Neka jako glupa bila, ne mogu se sjetiti sad. I tako je inspektor pristao. I sad, oni su kao pojačali patrole i mi smo dolazili svaki dan na klanjanje, kor je bio pun i zadnji dan smo išli u ophod župe. Župnik je nosio kip Gospe Fatimske, nas par voditelja je išlo s njim u autu i 7 puta smo obišli župu, baš kao Jerihon. Na drugom ophodu, moj kum koji je ovako dosta jak, ima baš jako snažnu karizmu spoznaje, kaže, tu nešto nije u redu, zabolila me glava, težina mi se spustila, tu je nešto. I stvarno mi pogledamo, to je bila granica župe, međa župe, jedan nasip i tu je bila na sredini jedna vreća. I sjećam se, ja sam došao do te vreće, malo lupio nogom po njoj i krv je potekla. I otvorim, vidim žrtvovani organi, ono, jetra i srce povezani, životinski, nadam se. I tad je župnik izmolio baš molitvu slamanja nad tim i uslijedilo je jako slavljenje. Završili smo sa svečanim klanjanjem i baš snažnim slavljenjem pred Gospodinom i tad je taj napad prestao. Navodno, ja ne želim sad ulaziti u to, postoji nešto što egzorcisti nazivaju bumerang efekt, pošto su rađeni obredi na smrt nama, navodno žena koja je vodila tu grupu je tad imala nesreću, ja nisam htio to istraživati dalje, međutim oni su se povukli. I tad se događa jedan baš veliki procvat u župi, došlo još jako puno mladih, životne ispovijedi, svaki prvi petak je naša župa bila ko da je polnočka. I tada zapravo počinje i naše djelovanje van župe, pročulo se, sad nemamo vremena da vam dalje pričam, ta svjedočanstva, a i cilj mi je bilo zadržati se na ovoj baš župnoj priči, župnoj razini. Da vam kratko kažem što je Bog tad učinio i zašto je dopustio taj sukob. Nemojte misliti da će svi to proći, da vas sad to čeka, sigurno. Nego Bog uvijek kad dopusti ovakvu situaciju, ne želi nešto naučiti. Ono što sam ja tad naučio je da se za prostor, a župa je prostor za teritorij, morate izboriti. Sjećate se kao i za svoju obitelj, što sam vam rekao na početku. To je blagoslov u kojem Bog želi da se izborite. Sveti Pavao kaže da je sam svijet pod zlim i da zli duhovi po nebesima su upravljači ovog svijeta, mračnog svijeta. Znači, zli duhovi su po nebesima. Zašto? Zato imaju zakonsko pravo tu biti. Zašto? Zbog grijeha koji su tu počinjeni. I kako vam to izgleda? Sad ću ući samo kratko u demonologiju, koliko je potrebno za vas kao ratnike sa ove župe. Postoji okultno vrhovništvo,
koje je pali anđeo, koji upravlja određenim prostorom. Upravlja pomoću pijuna. Pijuni su zlodusi koji drže ljude u ropstvu smrtnog grijeha. To su, ajmo reći vojno, hijerarhijskim rječnikom, niže rangirani. To vam je duh kocke, duh bogopsovke, duh bluda, duh abortusa. I oni drže ljude počinjene. Sad, naravno, ovi vrhovništva se ni ne aktiviraju pošto pijuni sve dobro odrađuju na jako puno župa u Hrvatskoj, nažalost. Kad se odvoji jedna ekipa, to se kod nas u Botincu dogodilo, tad je nas već bilo oko 100, 120. 80 od tih 120 je mladih ljudi. I kad oni počnu sve to živjeti, oni svojim načinom života pobijede psovku, prestali su psovati, blud, žive predvraću čistoću, kocku, više ne kockaju, ispovijedaju se svaki dan. Zapravo, na neki način, oni su pobijedili pijune. I svojim načinom života počinju provocirati vrhovništvo koje drži tu župu u ropstvu. Da li je Isus jači? Je. Ali Isus neće zavladati nad tim prostorom bez nas. Ne zato jer ne može, nego on je tako postavio stvari. Ne želi to učiniti bez nas. Mi smo ti koji svojim grijehom možemo navući prokletstvo i oni koji zadovoljštinom i svetim životom mogu dovesti blagoslov. Opet vam govorim iz iskustva sa župe. I zato to što ćete vi kao mala skupina ljudi raditi ovdje, postit, molit, klanjat se, nije nevažno. Vidite da je u Arsu bio dovoljan jedan, a vas je ovdje puno. I vjerujem da će onda i plodovi biti puno veći. I zato govorim vam jako konkretno. Uzmite ove alate. Izborite bitku u duhu. I tad će krenuti evangelizacija. Najprije je potrebno izboriti bitku u duhu. Srušite vrhovništvo. Jer ste na to pozvani. Isus kaže, da nam je sva vlast na nebu i na zemlji. I u moje ime ćete to činiti. I onda počnite organizirati sve više i više seminara za mlade, sve više svjedočanstava. I oni će biti privučeni time. A vi ćete svojom zadovoljštinom i pokriti te grijehe, tako da se zlodusi neće imati di vratiti. To je jako konkretno. Govorim vam čisto vojničkim rječnikom. Jer je to duhovni boj. I morate postati svjesni da vi koji ste ovdje posebno župljani ove župe, ste pozvani biti ti Kristovi ratnici koji će osvojiti ovaj prostor za Krista. A onda ćete osvojiti duše. Kad gledate mistike, sve od prvih stoljeća crkve, od otačkih spisa do danas, najveća Isusova čežnja i žeđ je žeđ za dušama. Gospod Fatim mi kaže, mnoge duše odlaze u pakao zato jer nitko za njih ne moli. Vjerujte mi, ono što mi je stalno dolazilo dok sam molio za vas, vi ste na ovu duhovnu obnovu niste došli prvenstveno obnoviti, nego zaposliti. Uzeti alat u svoje ruke i osvojiti ovaj prostor i duše za Krista. Jeste tog svjesni? Tek tad će evangelizacija moći biti uspješna. Ljudi, pogotovo kad je u pitanju evangelizacija mladih, se vrlo lako obeshrabre. A nema, zato nema ovih predkoraka. Izmolite zadovoljštinu, izborite bitku u duhu, budite uporni s programima i Bog će vam dovesti duše, vjerujte mi. Gdje god je rađeno na taj način, mladi su došli. Vi ste i slična župa kao Botinec, oko 5000 duša, ali tako? E. Isto kao i kod nas. Vjerujte mi, isti Bog djeluje kod nas, djeluje u Arsu, djelovat će ovdje, pogotovo sa ovakvom ekipom ovdje. I evo, završio bi sa baš poticajem konkretno za vas. Rekao sam vam, jučer sam molio za vas i dobio sam tako jednu proročku riječ i sliku koju mi je Gospodin dao, baš za vas ovdje. Iskreno ću vam reći, sad ću malo osobno, kao nacionalni koordinator za mlade. Često smo mi znali se ovako sastati i razgovarati, pa šta je sa Splitom? Nikako pokrenuti zajednicu mladih da ostane. Ima zajednica, hvala Bogu, i jako dobra koordinacija i biskupi su prvi zapravo ovdje u Splitu i prepoznali zbog vašeg dobrog pristupa.
i dali vam blagoslov. Međutim, postoji taj problem sa mladima. Nikako da se stvori jedna jaka zajednica mladih, karizmatska. A drugi grad po veličini, 200.000 ljudi, puno mladih, puno studenata. I mogu reći da me to malo frustriralo. Ali onda me gospodin malo uveo opet u svoj mir, u tišinu i objasnio mi neke stvari. Pošto sam ja sam sin ovih krajeva, rekao sam da je moja majka ovdje rođena i da sam jako vezan, posebno uz otok Vis, ali otac je rodom sa Ugljana, tako da znam kakvi smo mi ljudi, od kakvog su materijala saznani. I mi smo vam kao onaj prvi sin iz one prispodobe. Znate, u Matejevom evanđelju ona prispodoba dvojici sinova. Jedan najprije kaže neću i na kraju napravi sve, a drugi kaže hoću i ne napravi. I mi smo takvi ljudi, Dalmatinci, neće nas lako dobiti, nećemo brzo odmah poletiti. Prvo ćemo reći ne, ako ništa, samo iz dišpeta, ali onda kad stvarno zagrizemo, onda će to biti dobro. Gospodin mi je pokazao u molitvi baš da iako se isprva činilo da je to ne, da ekipa kad ovdje stvarno zagrize, da će biti čvršća nego igdje u Hrvatskoj. Vjerujte mi. I to sam imao živu i jasnu sliku, evo, prenosim vam to, jer takvi su ljudi, takav je materijal. Morate znati s kakvim materijalom raditi. To je ono što je Ljube Stipišić Delmata pisao u Dalmatino povišći pritrujena, da su ljudi driti kao kolone, znači kao stupovi su. I čvrsti su i treba se puno pomučiti oko njih, ali će dati dobar plod. Gospodin me uveo u razmatranju još dublje. Pokazao mi je jednu jako simboliku koja je važna za ovaj kraj. Definiranje Hrvata kao naroda na ovom prostoru povezujemo sa dolaskom na more. I Hrvati ovdje, kad su došli do Jadranskog mora, su se odlučili ovdje nastaniti. To je i duhovan događaj. Nemojte to gledati samo kao povijesni događaj. Spomenuo sam Abrahama. On još nije vjernik. On je samo čuo Boži glas, Boži poticaj. I došao je i napravio prvi žrtvenik Jahvi kod hrasta more. I Bog mu je rekao, tu, ovu zemlju dajem tvojim potomcima. Ja sam uvjeren da su naši praoci, kad su došli ovdje do mora, rekli, ovdje ostajemo. Ovdje počinje zapravo to trajno naseljavanje hrvatskog naroda, dolaskom na more. Čuli ste za taj izraz, 7. stoljeće, dolazak Hrvata na more. Šta se događa ovdje? Hrvati su došli ovdje. Ovdje njima dolazi kršćanstvo. Evo, prema povijesnim podacima, rijeka Jadro je dobila ime po starohrvatskoj riječi za Jordan. A zašto? Zato jer su prva krštenja Hrvata su se dogodila upravo na toj rijeci. To je riječica koja razdvaja Split i Solin i u Salonu je bilo pušteno korito te rijeke i tu su bili kršteni prvi Hrvati. I zato je rijeka Jadro dobila ime po Jordanu i kasnije Jadransko more. Tu se dogodio taj spoj koji je tako čvrst i koji je već stoljećima, pa i cijelo tisućljeće, neraskidiv. Hrvat-katolik. Hrvat-katolik. Ja znam da se neki ježe, nažalost, kad to čuju u susjedstvu našem. Nažalost, čak i u našem narodu, pa i u ovom gradu, ima onih kojima to smeta. Ali to je jedan tako čvrst spoj koji su mnogi htjeli razdvojiti, ali se ne može razdvojiti. I zadnji put je komunizam došao za tom nakanom da izvuče tu katoličku dušu iz našeg naroda. Ali nije uspio. Sjećam se kad je moja sestrična jednom doletila iz škole i bilo je neko tučnjava vrijeđanje i pita, baba, jesmo mi partizani ili ustaše? A kaže, to nikad neću zaboraviti babin odgovor, kaže, baba, reci ti njima, mi smo katolici. To je ono što je tad se spojilo i to baš na ovom mjestu, i niko to nije razdvojio do dana današnjeg. Moramo biti svjesni našeg korijena. Ako želimo znati gdje idemo, moramo najprije znati odakle smo došli. I zato je to jako važno za vas. To se dogodilo ovdje. I znate šta je još bitno? Ovdje se je dogodilo priznanje
papinog primata i vjernosti papi. Evo, tekst koji donosi bizantski car Konstantin I. Porfirogenet o Hrvatima, 10. stoljeće. Hrvati su, što je često naglašavao sveti Ivan Pavao II., prvi slavenski narod koji je priznao kršćanstvo. A Porfirogenet piše ovako. Hrvati poslije krštenja postaviše vlastoručni ugovor, te se tvrdom i nepokolebljivom vjerom zakleše svetom Petru da nikada neće provaljivati u tuđe zemlje, niti ondje ratovati, već da će radije živjeti u miru sa svima koji to budu htjeli. Ovo je prostor koji je branio kršćanstvo u Europi, preziđe kršćanstva. Često se kaže da je granica istoka i zapada, pravoslavlja i katoličanstva na Drini. Ali znamo da je ta granica često probijena. I dan danas, evo, u Podrinju možda ima 100 katolika. Ali ova granica ovdje, na Jadranskom moru, nije nikad probijena. Nikad. I kao da se Bog nekako poigrao i stavio ove planinske masive ovdje, od Učke, Velebita, Promine, Mosora, Biokova, pa Kamešnica, Dinara, Pleševica, i pokazao ovdje nećete probiti. Ova stijena, ova planina je branila onu stijenu koju je sam Krist postavio, a to je Petar u Rimu, stoljećima, i nikad nije pala. Morate biti toga svjesni. To je za vas velika odgovornost. Granica Jadrana nije nikad probijena. Tu je kršćanstvo uvijek bilo obranjeno. A došli su jako blizu. I to su vaši preci. To morate imati u svijesti. I sad, šta se to vas tiče? Vjerujem da su neki od vas doživjeli tokom ovog nagovora, a posebno na klanjenju, da će dobiti poticaje. To su sjemena. Isus govori o gorušićinom zrnu. To je sjeme koje sjeda u tvoje srce. Kako se to sjeme hrani? Tu moram malo ući u svoju struku agronomsku, da moj faks nije bio uzalud. To sjeme se hrani tako da pušta korijen. A čime se hrani taj korijen? Taj korijen se hrani humusom. A šta je humus? Humus su ostaci mrtvih organizama koji su stoljećima, čak i tisućljećima se nakupljali u toj zemlji i stvorili plodno tlo. Sjeme to ne zna. Tako i vi, ovo sjeme koje je sad palo u vaše srce, ovaj poziv, on će se napajati u tisućama onih koji su već umrli, koji su dali svoj život za vjeru i koji su krv svoju prolili da ovdje ostane Kristov stijeg. I kad izbije van, onda se mora otvarati Bogu i hrani se fotosintezom. Tako se mi moramo svjesni svojih korijena, otvoriti Bogu i dopustiti da ovdje od ove župe kamen nastane, kao što Isus kaže u prispodobi, jedno veliko drvo ispod koje će se gnjezditi mnoge ptice. Razumijete? To je vaša zadaća. Sad kad ste svjesni odakle ste potekli i kad znate kamo idete, onda ste opasni za Sotonu. Nikad neću zaboraviti, to kaže i Salomon u knjizi Izreka, kad nema vizije, narod se izgubi. Vi sad znate svoju viziju. Bio jedan film gdje je nestalo 10 nuklearnih vojnih glava iz SSSR-a. I neki tajkun ih je kupio 9, a jedan je kupio samo jednu. I šef CIA kaže, ne bojim se ovo koji je kupio 9. Ja se jako bojim ovo koji je kupio 1. Jer zna di će ga upotrijebiti. Tako i vi, kad imate jasnoću i fokus, vi ste tad opasni. Vi ste tad Božji ratnici. I zadnje, ime nije nevažno. U Bibliji ime ima jako, jako veliko značenje. Zato je Bog tražio da se njegov sin zove Isus, Bog spašava. Zato je Ivan Krstitelj morao biti Ivan, iako je mu otac Zaharija. To znači Bog je milostiv. Bog daje Adamu odgovornost da nadjene imena. Vi nosite ime kamen. Vaša župa je kamen. Znate koliko puta se kamen spominje u Bibliji? Puno. I kaže, kamen
koje odbaciše graditelji, postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Na toliko mjesta 118. psalam, Izaija, Petar to citira, Isus to citira. Tamo gdje se pojavi kamen, događa se razdjeljenje. Uvijek. Kaže, kamen ugaoni na koji će se mnogi razbiti. I sam Šimun starac, kad drži Isusa na rukama, kaže, evo, ovaj je postavljen na propast i uzdignuće mnogih. Tudi dođe kamen, dogodi se razdvajanje. U knjizi proroka Daniela imate san Nabukadonozorov, gdje se pojavi veliki kip sa zlatnom glavom, srebrnim njedrima, mjedenim bokovima, željeznim nogama i željezom pomiješanim s glinom. I odjednom dolazi kamen i ruši taj kip i taj kamen postaje novo kraljevstvo, kaže Daniel, kraljevstvo vječno. I Daniel tumači Nabukadonozoru, ti si glava, Perzijanci su srebro, mjed će biti helenizam, oni će se pomiješati, na kraju Rimsko carstvo i u Rim dolazi kamen koji je sve razbio. A to je crkva. Novi narod. Točno se tako i dogodilo. I na još mnogo, mnogo mjesta se spominje kamen. Vi, evo, ćete sami razlučivati o imenima, ali ako tu nastane neki pokret ili dodatna zajednica mladih, moj savjet je nazovite u kamen zaglavni ili kamen ugaoni. Možete se pitati sad što se to mene tiče. Svaki od vas je važan. Sveti Augustin je rekao da će Bog biti točno onoliko velik u tvom životu koliko mu tvoja vjera to dopusti. Svaki od vas je važan. Koliko god da se čine malen. Možda misliš, pa šta ja mogu, moj skromni talent. Zamisli da je tako mislio Ivan Meštrović, sin ovih krajeva. Dok je rezbario, dok je čuvao ovce ono malo tu otavicama kod Drniša, malo rezbario. Najveći kipar 20. stoljeća, po mnogim analitičarima umjetnosti. Jedan od najvećih svih vremena. Tako je svaki od vas bitan. Želim da svi shvatite da se trebate ugraditi u to Božje djelo. I završit ću sa riječima Stijene, prvog pape, Petrova poslanica, drugo poglavlje. Stoga stoji u pismu. Evo, postavljam na Sionu kamen odabrani. Dragocjeni kamen ugaoni. Tko u nj vjeruje, ne. Neće se postidjeti. Vama dakle koji vjerujete čast, a onima koji ne vjeruju, kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni i kamen spoticanja, stijena posrtanja. Oni se on spotiču neposlušni riječi za što su određeni. A vi? Vi ste rod izabrani, kraljevsko svećenstvo, sveti puk, narod stečen da navještate silna dijela onoga koji vas iz tame pozva k divnom svjetlu svojemu. Riječ Gospodnja, amen. E sad, ovo je bilo sijanje, otvaranje vašeg srca, a sad dolazi kralj kraljeva, gospodar gospodara na oltar, živi Bog. I ovo ćemo sve predat njemu. Molim vas, dođite mu sa srcem kakva je imala žena koja je krvarila. Sa srcem punim vjere, dopustite da se sad ta sila iz presvetog izlije u vas i da danas ove riječi i poticaje koje ste čuli stvarno se pokrane u dobru zemlju vašeg srca i donesu rod.